Evo, vi ste sigurno više od mene čitali Einsteina i s njim se pozabavili. Einstein mnogo govori o Bogu i često spominje to ime Bog. Međutim, kako on shvaća Boga? Ako sam ja dobro razumio Einsteina, on ne govori o ovom našem kršćanskom Bogu, kako ga mi shvaćamo, znači Bog kao osoba, nego on govori više o Bogu kao nekom, ne znam, načelu, nekom umu, znači više o nekom panteističkom smislu. Je li onda iskreno da mi kao pozivamo se na Einsteina, on govori o Bogu, a zapravo uopće nije tako? Znači, to je jedno pitanje. Drugo pitanje je, spomenuli ste kvantnu fiziku, međutim, rekli ste da su se Einstein i Bohr svađali oko toga, znači Einstein je bio veliki protivnik kvantne fizike. Zašto? Jer je on u svom tom svjetonazoru zastupa tu determinističku fiziku 19. stoljeća, znači sve je riješeno, određeno nekim zakonima, znači ako Bog postoji, onda je on na početku svijeta odredio zakone kao neki urar i onda notiša ća. I onda se svijet dalje odvija po svim zakonima i Bog nam više ne treba. Ali biste li nam mogli to komentirati? Zapravo kvantna fizika na neki način urušila tu deterministišku sliku i Einstein se bojao, znači, dolaska kršćanskog Boga i zato je on vehementno se borio protiv kvantne teorije. Onda ste spomenuli ovi veliki prasak i vječnost svijeta. Evo samo kao malu napomenu, znači Sveti Toma Akvinski je, znači, u 13. stoljeću već napisao jedno djelo De eternitate mundi, o vječnosti svijeta, u kojem dokazuje, znači, da mi možemo istodobno tvrditi da je svijet vječan i da je Bog stvorio svijet. Znači, tu uopće nije nikakva suprotnost, nego eto mi na temelju Biblije kažemo, ajde, nije od vječnosti, nego Bog je to jednom stvorio, ali znači to nije problem. Odnad ste još bili spomenuli u vezi s evolucijom, se spomenuli u 13. stoljeću onoga Teodorikusa, da je ono svima. Međutim, Sveti Augustin isto već govori o sjemenkama, on kaže, Bog nije sve stvorio od jednog, vidimo iz Biblije, nego on je postavio sjemenke, a iz tih sjemenki se onda dalje sve razvijalo po zakonima koje je Bog usadio. Međutim, koliko sam ja shvatio, to baš nema puno veze sa Darwinovom teorijom evolucije. Znači, opet moje pitanje, koliko je iskreno da mi kažemo, ajde, to su već naši katolički teolozi u srednjem vijeku riješili, ali zapravo je Darwinova teorija malo drugačija i tu ima element, recimo, slučajnosti, tih slučajnih promjena. Ona se spominjali... Spomenuli ste i tragove presvjetova trojstva i Ratzinger je to u svojoj knjizi upotrijebio, međutim on kao vrsni poznavatelj crkvenih otaca znao je da su već crkveni otci govorili o tragovima trojstva u stvorenju i možda, ne znam, taj dualnost, možda, dobro, to može poslužiti kao primjer, možda jedan bolji primjer koji niste spomenuli je u protonima i neutronima, znamo da se oni sastoje tih kvarkova, i recimo u jednom protonu su znači tri kvarka i nemoguće je ta tri kvarka odijeliti, znači da imamo jedan pojedini kvark. Možda bi to isto, evo kad nam... Da, jako, evo, pitanje...